Pogledaj, jučer sam kupila ovu komodu. Izabrala sam sirovo, netretirano drvo jer bi je željela urediti po svom ukusu. Dakle, odlučila sam lakirati ove tri ladice u različitim tonovima i izabrala sam svjetlo-zeleni, svjetlo-žuti, nježno-ružičasti. Bravo! To su proizvodi na bazi vode, jednostavni za korištenje i s njima možeš stvarno izraziti svoju kreativnost. Nakon brušenja brusnim papirom granulacije 150, nanosiš prvi nanos bajca. Ako želiš intenzivniji ton, naneseš i drugi nanos. U redu. Ali moram ti dati jedan savjet. Na kraju, kako bi ton bajca bio ujednačeniji, prođi krpom. No. Kojim tonom želiš započeti? Nježno ružičastim. Dobro, oslobodi svoju kreativnost. Sviđa mi se nježno ružičasti ton. Sada ću napraviti istu stvar sa zelenim i žutim. Imam pravo. Naravno. Prekrasna je. Dobili smo željene tonove uz vidljivu strukturu drva. Dobro, sad pustimo neka se suši 2 sata. Nakon toga uzet ćemo čisti kist i nanijeti temeljno završni lak. Preporučam ti transparentni, mat, temeljno završni lak na bazi vode. Ali zbog čega temeljno završni lak? Zbog čega? Zbog toga što ćeš na ovaj način zaštititi svoju komodu od ogrebotina, udaraca, a možeš je i prati. Prije nego što nanesemo drugi, odnosno zadnji nanos laka, koristimo brusni papir granulacije 280. Samo lagano obrusimo površinu. Zašto? 2 su razloga. Prvi je razlog da novi nanos bolje prijanja za prethodni. Drugi je razlog da drvo postane ugodnijim na dodir. Pogledaj je, predivna je. Zamisli, bila sam kupila najobičniju komodu. Jesi li ponosa na mene? Bravo, stvarno si bila dobra. Lijepi tonovi, slijedila si upute. Čestitam. Svaka čast, ali nemoj se umisliti. Imaš još puno toga za naučiti. Šalim se.